Dobrodošli u školu za život. Ova publikacija izrađena je u sklopu projekta Podrška provedbi cjelovite kurikularne reforme. U ovom tutorialu predstavit ćemo alat Adobe Spark. Adobe Spark je alat za koji je potrebna registracija. Preporučamo da se registrirate s vašim škole HR računom, jer su u Adobe Sparku najavili da će uskoro omogućiti i suradničke funkcionalnosti ovog alata, pa ćete s vašim učenicima moći koristiti Adobe Spark za suradničke aktivnosti i suradničko učenje. Adobe Spark se zapravo sastoji od tri aplikacije i svaka se od njih može koristiti neovisno jedna od drugoj. Od njih je Spark Post za izradu postera, druga je Spark Page za izradu web stranica ili e-časopisa i treća je video, Spark Video za izradu videa pomoću fotografija i videoklipova. Sve tri aplikacije moguće je preuzeti na mobilne uređaje i koristiti ih na telefonu ili tabletu, a također i na stolnom računalu. Mi smo se već registrirali, imamo ovdje račun i kad dođemo na našu površinu, vidjet ćemo sve one materijale ili kako to u Adobe Spark zovu, projekte koje smo napravili i isto tako nam daje do znanja koja je aplikacija upotrijebljena za izradu pojedinih projekata i svaki od tih projekata se može ponovno uređivati. Dakle, svi materijali koje napravimo možemo kasnije još dorađivati. Kad želimo započeti novi projekt, onda kliknemo na ovu ikonu, pojavi se izbornik sa tri aplikacije. Najprije ćemo vidjeti kako se koristi Post. Klikom na plus pojavljuje se mogućnost odabira predloška. Ako ne želimo predložak, možemo početi sa bijelom podlogom, ali možete odabrati bilo kojih od ovih predložaka koji su kategorizirani po različitim temama, na primjer škola, godišnja doba itd. ili su baš napravljeni za neke društvene mreže ili u točno određenoj veličini. Međutim, to vas ne treba buniti niti smetati, zato što svaki od ovih postera, bez obzira koji odaberete, moći ćete prilagoditi i po veličini, i po bojama, i po obliku vašem kontekstu kako vi želite. Ja ću sad, na primjer, uzeti ovaj ovdje i pričekati da mi Adobe Spark otvori radnu površinu na kojoj ću moći raditi. Dakle, ovo ovdje s lijeve strane se nalazi taj poster koji ću izrađivati. Automatski se sprema pa ne moram na to misliti, a i ovdje ga možemo preimenovati. S desne strane nam se pojavljuje izbornik i na tom izborniku imamo različite mogućnosti ovisno o tome što uređujemo. Dakle, sada uređujemo cijeli poster, pa su nam se pojavile mogućnosti različitih predložaka. Možemo odabrati, na primjer, ovaj predložak. Ako nam se ne sviđa, možemo se vratiti na ovaj tako da ovdje kliknemo ili da ovdje kliknemo na undo. Ili vidite, ovdje nalazi se cijeli niz različitih predložaka koje mi možemo odabrati i onda ih možemo kasnije, ako želimo, mijenjati. Dakle, ne mora biti ništa od onog što želimo da ostane. Ovdje se može pomicati pomoću ovog klizača, pa možemo smanjiti, možemo promijeniti boju i ako nam se ne sviđa, jednostavno kliknemo undo i vratimo sve onako kako je bilo na početku. Također možemo dodati okvir ili na cijeli poster ili na poneke ćelije, odnosno elemente, jer svi ovi dijelovi koje sad tu vidite, to su zapravo elementi koje možemo dodavati i micati. Ako smo odabrali ovaj, recimo, ja mogu ovdje sada promijeniti i tekst i automatski s desne strane vidite da se promijenio i izbornik.
klikom na ovu ikonu Edit promijenit ću tekst u, na primjer, ljetna učionica. I, tada, i sada će mi se taj tekst ovdje pojaviti, mogu ga povećati, premještati, staviti negdje drugdje. Mogu također promijeniti i font, na primjer da uzmem ovaj. A uveli su sada evo i to da se može samo jedan dio promijeniti i to klikom na sekundarni tekstni stil. Dakle, sada želimo ovu učionicu da ona bude malo drugačija, pa ćemo tu staviti jedan drugi font. I sada nam je evo ljetnu učionicu sam označila, dakle tu nam je sada riječ ljetna drugačija. Ovo isto možemo mijenjati ili jednostavno izbrisati. I što se teksta tiče, dakle sve što želimo mijenjati moramo označiti. Možemo tu naravno povećavati isto ovako veličinu teksta i sve one uobičajene alate na izborniku imamo ovdje kao i na drugima. Možemo tu mijenjati i boju, recimo da je, da ona, da je tu narančasto ili neke druge boje, što god želimo. Možemo oblik, recimo možemo staviti ovu ljetnu učionicu nekako u ovaj oblik, pa onda isto tako to možemo negdje pomicati i stavljati negdje drugdje. Dodati možda neke efekte ako želimo ili promijeniti stil. Dakle, tu će nam sada sam alat sugerirati što bismo mogli, kako bi to moglo izgledati. A ako nam se to sviđa, ostavit ćemo, ako nam se ne sviđa, nećemo onda to ostaviti. To je, dakle, obrada teksta. Vratimo se sada na cijeli taj poster. Ovdje, kao što vidite, imamo i mogućnost slika. Slike se mogu dodavati ovdje, na ovoj ikoni Add, isto kao i tekst. Ako se on već ne nalazi ovdje na posteru, možemo ga dodati ovdje. Dakle, dodajemo tekst, sliku ili ikonu. Tekst pišemo, kao što ste malo prije vidjeli, fotografiju kad dodajemo, onda imamo izbor da stavimo fotografiju s našeg računala ili da nađemo neke besplatne fotografije. To su uglavnom fotografije sa besplatnih stranica gdje ne moramo misliti o javnom vlasništvu jer je sve javno vlasništvo, a možemo i pretraživati, na primjer ako tražimo ljeto, onda će nam se pojaviti slike ljeta koju, evo vidite, ova dolazi iz Pixabaya, tako da ne moramo razmišljati o tome. Klikom na, ja sad želim recimo ove listove zamijeniti nekom drugom slikom, pa ću tu isto tako kliknuti, automatski se pojavljuje što on misli da je to, ali ja ću ovdje odabrati ljeto i upotrijebiti evo recimo jednu ovu sliku sa Pixabaya, na primjer ovo cvijeće, i staviti, ona će se automatski ovdje staviti. Kad kliknem na ovaj blok, ovaj element ovdje, naravno mogu ga i pomicati, tu su klizači za svaki od tih elemenata, može se mijenjati. I tu mi se sad pojavljuju mogućnosti obrade slike, mogu to mijenjati ako ne želim, naravno ne. Ili jednostavno mogu cijeli taj blok obojati u neku boju i onda slika nestaje, ali evo meni se više sviđa slika pa ću je ostaviti. Ili možemo neki filter uzeti pa to za sve te slike primijeniti. I još možda samo da pokažem ikonu. Ikone također možemo pretraživati koja nam treba i jednostavno je dodati na naš poster, mijenjati je, možemo promijeniti veličinu naravno te ikone, a možemo promijeniti i boju, na primjer staviti neku sivu ili neku drugu boju. Sad će se promijeniti. E, sad sam promijenila, da, to je cijel. Evo, ovdje ćemo sad staviti boju ikone. Dakle, ovo je bila siva promjena cijelog tog elementa, a sada ćemo staviti ovu narančastu.
ako nismo zadovoljni, jednostavno izbrišemo. I na kraju možemo sliku, kad smo sa slikom zadovoljni, možemo je preuzeti na računalo, a možemo je također i objaviti, tako da će slika automatski, odnosno taj poster koji napravimo, dobiti link, poveznicu, i što nam opet može biti jako zgodno kad nam za neke alate je potrebna slika koja se nalazi na webu. Zgodno je ovdje također da kad god vi napravite neku promjenu na vašem posteru, ta će se promjena automatski vidjeti i na, na primjer, vašem blogu na koji ste stavili taj poster, ili na metodičkom priručniku ako smo taj poster priredili za to, ili učenički radovi kad oni rade svoj poster, automatski će se vidjeti te promjene. Te promjene neće biti moguće ako se preuzme slika onda na vašem računu, onda ćete morati ponovno preuzeti sliku. To bi bilo sve o ovom alatu. Krenite na izradu lijepih postera za vaš razred.